tiče to svega, čarobnjaka, princeza, krokodila, afričkih ritmova, repera, rockera, pa i koji veće nivo. Najbolje da počnemo. Najmanje među nama svojom izvedbom podsjetit će nas na bezbrižnost i radost djetinjstva. U svakoj životnoj dobi podrška drugih važna je i za najmanji korak i uspjeh. Tako je i iz jedne lijepe suradnje i podrške nastala čarobna bajka u slikama. U zahvalu teti Branki, Marko, Lucija, Mate i Hana poručuju u zemlji poz, gora nam je skroz. Povedite i mene čarobnjaku, molio je limeni čovjek.
Volio bih da mi stvori srce koje puca. Vesela družina nastavila je put. Prolazeći šumom, susreli su lava koji je bio jako plašljiv. I ja bih volio s vama do čarobnjaka, rekao je lav. Želim biti hrabar. I tako su Doroti, Toto, Strašilo, Limeni čovjek i lav nastavili put. Kad su konačno stigli čarobnjaku, on je obećao da će im ispuniti želje ako prije toga pobjede zlu vještricu. Zla vještica je željela Doroti uzeti čarobne cipele. Ali Doroti je zato polila vodu i zla vještica se rastopila. Čarobnjak je nakon toga održao obećanje i svima je ostvario želje. Doroti je vraćena kući velikim balonom. Često se sjeti svojih prijatelja i pita se što li Strašilo, Limeni čovjek i lav sada rade s druge strane druge. Poznat kao dobri jetnitar i prijatelj more plovaca i svirarke za svijetnu plesnu izvedbu. Kakvi god vjetru i puhli na našim životnim putima, najveća su nam snaga i podrška naše majke. Kao pa na
rasprava o vremenskim prilikama. Tijekom ovog proljeća, eto došla na red na našoj prijedni. Ako sljedeća izvedba ne zadrži lijepo vrijeme, onda zbilja ne znam što bi. Ipak, uvjeren sam da će osmijeha na vaša lica izmamiti ljubica na zrno graška. Sirotom Bartolomeu
Ljubica je bila jako draga, pa se smijao svakom njenom hiru. Jedino što je Ljubica jela bio je grašak. Zašto baš grašak? Naime, Ljubici je bio drag Bartolomeo i nije željela da se previše muči skupljajući zrna graška po podu. Jednoga dana zatekao ih je kralj i rekao: Princeza Ljubica ljutito je odgovorila kralju: Ljutite? Neću! Kralj tada potjera sirotog Bartolomea na ulicu. Zaposlio drugog kuhara, jednako tako slavnog Giuseppa. Princeza je na čudo svih jela apsolutno sve, no nije bila sretna. Kada je kralj ugledao svoju kćer uplakanu, ispred tanjura u kojemu je bio grašak, pomislio je: pa što je važnije, 50 linija i 50 sreća. Ali svečanstven je tada odlučio vratiti slavnog Bartolomea na dvor. Te je naredio sadnju graška po cijelom kraljevstvu. A što je dalje bilo? Naša princeza postala je poznata kao Ljubica na zrnu graška. I baš kao u ostalim bajkama, svi su živjeli sretno i zadovoljno. A najsretniji su bili Ljubica i Bartolomeo. Dragi putnici, vežite svoje pojaseve jer skrećemo u Afriku. Na rijeci Nilu poznaćemo se s avanturama malog Ajuju. Obići ćemo jedno afričko pleme u kojem živi mali Bontu sa svojim bubnjima. Zatim putujemo čaroban svijetni Cezar. Rodio se kao pripadnik plemena Mgunga.
Prasno je bezbrižno kao i svi njegovi vršnjaci, dok nije zavijedio bubanj, o čemu su očivale plemenske starješine. I tako je jednog lijepog dana mali Botu, koji više nije bio posve mali, dobio je svoj prvi bubanj. Posjedovanje bubnja i pravo na bubanj značio je prvi korak prema odrastanju. Sada je trebao usavršiti vještinu koja je pripadnicima njegova plemena u krvi, a to je ritmičnost. S tim svojstvom kao da se rađe, pa pak vježbu ga mogu dodatno usavršiti, usaviti. Bo tu je to brzo shvatao. Tam, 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 tik, tam, znao da gubnjati da ga provođe u bilo koje doba noći. I tako je svakodobno gubnjao dok jednom je slučajno nakon tam udario dom i shvatio da se bubnju skriva još mnogo ritmova. I počeo je svirati tam, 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 tam. Oko njega su se počeli skupljati njegovi vršnjaci, dok su se stari zgražali u tom bukom. Always sing a song, man, and I am old. Being honest with you, I okupio je plemenske starješine i vraća. Nakon nekoliko dana vijećanja zaključili su da i nova generacija ima pravo na svoj ritam, ali da se i stari ne smije zaboraviti. Toj su se otoci veselili uz vatru i ples cijelu noć, dok su ritmo i bubnjeva tam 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 ti tam ti tam tu tam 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 ti tam tu tam nadaleko odzvanjali međusobno se ismjenjujući. Yeah.
tiho, još tiše, molim te 100 puta i više. Psst. Tiho, još tiše, to znamo ti i ja. Psst. Tiho, još tiše i nitko. Psst. Iz daleke 1987. godine ostala nam je i dalje draga pjesma koja poziva na ples. Reperima na početku karijere gube se u glavi. To su vam takve godine. Oni ovo ljetro ne žele na more, nego na rijeku Rašu. Za kraj nas čeka naša vesela plesna družina. Ljeto je, čuju se galebovi, more šumi, mirišu borovi i lavanda. U nekom bistrovu, tu kod nas na moru, sjedi djevojka i pije sok, dolaze djevojke i mladići. Kreće zapravo. Thank you.
E to nije ta pjesma. Ali još niste čuli. Ružno vrijeme da dođete dati podršku našim učenicama i vidite
naše radosne i vesele učenike na dan naše škole. Naši učenici zajedno sa svojim učiteljima i pomoćnicima zaista su se potrudili prikazati sebe onako kako bez ikakvih razlika svi međusobno najbolje jedne druge razumijemo, a to je zvukom, slikom i pokretom. Nastavna godina je evo na samom završetku, a nama se od brojnih aktivnosti koje smo u školi provodili od rujna pa evo i sve do sad čini kao da je proletjela brzinom svjetlosti. U našim hodnicima i učionicama se od jutra pa sve do mraka uči, radi, izrađuje, uvježbava, planira i provodi, dok se u isto vrijeme nastojimo što više modernizirati nabavkom nove opreme i ići u korak s najnovim stručnim znanjima i tehnologijama koje našim učenicima mogu pomoći u učenju i životu, ali i u budućem životu. U našoj se školi radi s djecom i za djecu, bez razlike. I to i srcem, i glavom, i cijelim svojim bićem. Naša škola nije samo naša zgrada, to svi dobro znamo, koja nam je draga i koju dotjelujemo i obnavljamo uz pomoć grada i na tome velika hvala našem osnivaču. Ali mi bismo radije bili u nekom prostoru koji nam je primjereniji. Pa ako nas čuje onaj neko koji ima na to utjecaja, ja vjerujem da će u tome pomoći. Bravo! A ono što nama je osnovna istina je da je nama škola ovdje gdje su naši učenici. A često je to i u gradu, i izvan grada, u prirodi, i na igralištu, u svim javnim ustanovama i na svim manifestacijama u našoj okolini. Naši školarci žive život zajednice i zajednica ih naravno prepoznaje i poštuje. I ova priredba je dokaz da ih poštujete jer ste ovdje došli. A mi svi zajedno trudimo se biti da oni budu i priznati i nagrađeni. I zbog toga, dragi učenici koji sad sjedite ovdje u gledalištu, što ste zaista, ali zaista, evo ovu cijelu školsku godinu, odnosno nastavnu godinu, bili izuzetno vrijedni, baš svi od prvog do zadnjeg zaslužujete nagrade ove godine. I molim vas da ih podržite u tome jednim velikim pljeskom. Evo sad s ove pozornice obavještavam roditelje i učenike da će nagrade za sve učenike biti dodijeljene predzadnji dan nastave, znači 13. lipnja. I to tako što ćemo se zajedno s roditeljima družiti ujutro kad dođemo u školu, znači doći ćete u osnovnu školu. Onda ćemo u 9 ići u gradsko kino i tamo će nam biti prezentirana jedna senzorna projekcija, jedna slična na kako ste već bili. Ona će trajati 92 minute, znači tamo smiju doći i roditelji, bake, djedovi, smijete ponijeti jelo, piće, ne morate tamo sjediti na miru, možete slobodno i ležati, a film će se projecirati malo prigušenog tona i svjetlo će biti malo prigušenije. Nakon toga svi ćemo se odšetati do Borika, gdje ćemo zajedno s roditeljima, znači učenici, učitelji, pomoćnici i roditelji, igrati zajedničke igre. Imat ćemo jedan mali ručak i onda te dodjele tih nagrada. A danas moram reći da se naša škola ove godine javila na zaista jako puno natječaja. I to iz područja kreativnog rada i naravno na sportska natjecanja. Naši učenici i mentori su na tim natjecanjima naravno osvajali i nagrade. No to ne znači, evo sad vam pokažem, da oni koji nisu osvojili nagrade, da su nešto radili krivo ili da nešto nisu napravili dobro, nego evo ove godine oni nisu dobili nagrade. Ja vjerujem da će sljedeće godine to dobiti ovi koji nisu dobili, znači valja se truditi i dalje, kao i do sada.
I zato najavljam sad sve ove učenike i učitelje koji su ove godine dobili nagrade, a ja ću im podijeliti samo jedne male podsjetnike, znači da ne zaborave za što su ove godine oni nagradu dobili. Pa evo, molim jedan prvo veliki pljesak za sve njih. I molim jedan veliki pljesak za sve naše zaposlenike. Jer ni bez prevaca, ni bez naše pralje, ni bez domara, ni bez medicinskih sestara koje nam u svemu pomažu. Škola ne može funkcionirati ni bez tajnice, ni bez računovođe, ni bez ekonoma. Znači, škola je jedan složeni mehanizam i evo zato što sve tako dobro funkcionira i što svi rade svoj posao kako treba, mi danas završavamo još jednu nastavnu godinu, uglavnom bez nekakvih većih problema. Evo, ja vjerujem da biste sad svi rado još jednom čuli i vidjeli o kojim se to nagrađenim učenicima i učiteljima radi, pa ću ih sad jednog po jednom prozvati i svakome dati mali podsjetnik o nagradi koju je osvojio. Prvo ću otići dolje, jer tu sjedi naš učenik. Damir Glavak, jedan pljesak za Damira. Izvoli Damire, evo mama može uzeti Damira nagradu. Tu nam sjedi i Tina Grubeša. I ona je dobila evo priznanje za Tina. Na natječaju nagrade. I Roberto Tunić, jedan pljesak za Roberto. Naši vrijedni učenici dobili priznanja, odnosno za što su nagrađeni. Pa ću evo tako sad pozvati našeg Božu Kampića po svoj podsjetnik. Dođi Božu. Molim našeg Branimira Ulovca da dođe po svoj podsjetnik. Molim našeg Brunu Sapađiju da dođe. Molim Esmeraldu Razum da dođe. Molim našeg Ivana Kršića da dođe. Molim Ivana Županića da dođe. Molim Kara Kostadinovića da dođe. Molim Mariju Krupljan da dođe. Molim Marijenu Brnjaković da dođe. Molim Martinu Žunac da dođe. I molim Mateja Rogića da dođe.
Naravno, naši učenici to ne bi mogli nikako ostvariti bez učitelja koji su im mentorirali, pa pozivam kolegu Zorana Čulića. Pozivam kolegicu Tatjanu Pleskoček. Pozivam kolegu Davora Ljubičića. Pozivam kolegicu Martinu Prelo-Poleto. Molim kolegicu Jasminu Maltarić na šetinu. Molim kolegicu Korneliju Panzu Janu da dođe. I molim kolegicu Katarinu Ljubiću da dođe. Molim kolegicu Petru Đopar da dođe. Na kraju molim kolegicu Martinu Sikru. I da još jednom ponovim. Nijedan, znači svi kod nas učitelji zaista vrijedno rade zajedno sa učenicima, ali eto, ovo je način da ne zaboravimo nagrade koje su ove godine osvojile i vjerujem da će sljedeće godine biti još više takvih priznanja. A još jedan pljesak za sve njih zajedno. Eto, još jednom hvala što ste došli i kao što sam rekla, vidimo se na ovom zajedničkom izletu. I vidimo se na još jednoj priredbi koja će vjerojatno najprije biti za Božić. Našim učenicima želim sretan završetak nastave, našim osmašanom želim sretan završetak školovanja i sve vas još jednom skupa pozdravljam.